Kristu samo nadaje, On je svjetlo, snaga sve, On stjena je i temelj čvrst, u buri i kroz pustinje. O kakva ljubav, dubok mir, kad strah i nemir nestaju, moj tješitelj. U svemu sve, u Kristovu ljubav uznam se. U Kristu Bog objavi se, On potpuni Bog i čovjek je, dar pravedna, dar ljubavi, kad na tom križu umro je, gnjev Boži mi zadovoljen, jer svaki grijeh na njemu bije, živim jer Isus umro je. U grobu tijelo Bože, od tame bi on ubio, tad uskrsnu na slavan dan, iz groba moćno ustane, dok stoji sad u pobjedi, grijeh silu u meni izgubi, da on je moj, njegov sam ja, Kristom krvju kupljen sam. Bez osude i strahova, u meni je sila Kristova, od djetinjstva do starosti, sudbinom on zapovjeda. Ljudske me spletke ni cilje zla, odvojit neće od Gospoda. Sve do tog slavnog povratka, drži me sila Kristova. Dobro jutro svima i srdačni pozdravi u imenu našega spasitelja Isusa Krista. Ujedno pozdravljamo i gledatelje Varaždinske televizije koji nas prate preko malih ekrana i želja nam je eto da i oni s nama zajedno uživaju ovom posebnom bogoslužju. Zašto je ovo bogoslužje posebno? Pa zato jer eto ovoga jutra ili danas možemo reći milijuni kršćana diljem svijeta slave, hvale našega gospodina Isusa Krista i nebeskoga Oca za sve ono što su oni učinili za nas po Kristovoj žrtvi u prvom redu. I ne samo ono što je Bog po Kristu učinio za nas, nego i danas taj isti Bog po Isusu Kristu i dalje čini. I ne samo da danas čini, nego će činiti do Kristova slavnoga povratka, kada će mnogi dizati ruke i ponovo zajedno s nama hvaliti i slaviti gospodina. Ovo bogoslužje je posebno jer eto mi kao crkva reformacijske baštine obilježavamo 501. godišnjicu od početka reformacije i neki vele, aha, vi ste protestanti, mi kažemo ne, mi smo crkve koje baštine te vrijednosti koje su protestanti započeli. Tako da smo mi crkve reformacijske baštine. I ovo bogoslužje organiziraju Crkva Isusa Krista ovdje iz Varaždina, Baptistička crkva Emanuel iz Varaždina, Kristova crkva gdje sada jesmo i pridružila nam se crkva iz Murskosredišća. I velika nam je radost da ovako svi zajedno možemo obilježiti taj dan. Ponovo, što je toliko posebno u cijeloj toj priči? Posebno je da mi baštinimo ono što je reformacija donijela, a to je riječ Božja kao jedini autoritet. Spasenje jedino u Isusu Kristu. Slava jedino našemu nebeskom Ocu.
zato ćemo je dalje hvaliti i slaviti. Možemo ustati i slaviti, zauvijek ću pjevati moj spasitelj si ti. Kako si zauvijek promijenio moj život. Ja želim plivati, sa krova pjevati, jer znam da Bog je uvijek tu na mojoj strani. Zauvijek ću pjevati, moj spasitelj si ti. I prijeći ću Zapivajmo sada svi, jer mi smo sretni. Plešimo, plešimo mu sada svi, jer mi smo sretni. Želimo ga vidjeti, da nad nama smiješi se, dok anđeli mu pjevaju, jer radost pada tu. Jer mi smo sretni. Plešimo, plešimo mu sada svi, jer mi smo sretni. Želimo ga vidjeti, da nad nama smiješi se, dok anđeli mu pjevaju, jer radost vlada tu. Iznad je svakog drugog, visoko iznad, naš Bog je svijet.
svako drugo visoko iznad. Naš Bog iscjeljuje i čuda čini, naš Bog, naš Bog. Vodu u vino si pretvorio, slijepima oči otvorio, ko je kao ti, nitko kao ti. Tamo osvjetljavaš, iz straha ti dižeš nas, ko je kao ti, nitko kao ti. Naš Bog, naš Bog je velik, naš Bog je silan, iznad je svakog drugog visoko iznad. Naš Bog iscjeljuje i čuda čini, naš Bog, naš Bog, naš Bog. Naš Bog je velik, naš Bog je silan, iznad je svakog drugog visoko iznad. Naš Bog iscjeljuje i čuda čini, naš Bog, naš Bog. I kada Bog, i kada Bog je s nama, ako Bog je za nas, pa ko će protiv nas? I kada Bog je s nama, ko može stati protiv? I ako Bog je za nas, pa ko će protiv nas? Pa ko će protiv nas? Pa ko će? Pa ko će protiv nas? Tko će protiv nas? Naš Bog, naš Bog je velik, naš Bog je silan, iznad je svakog drugog visoko iznad. Naš Bog iscjeljuje i čuda čini, naš Bog, naš Bog. Naš Bog je velik, naš Bog je silan, iznad je svakog drugog visoko iznad. Naš Bog iscjeljuje i čuda čini, naš Bog, naš Bog. Ti reci bio u početku, jedan s Bogom svevišnji. U tebi, Kriste, slava Božja sada je otkrivena. Kako divno ime to, kako divno ime to. Yeah.
prestolja si sišao, na križu srce ostavio. Razumjeti tu žrtvu ne mogu. Za sav naš greh i sav naš sram ti umro si umjesto nas, učinivši šta nitko ne može. Tvoje je ime veće i moćnije od prestolja, od podzemlja i uzvišenje. Da ćemo jedan dio psalma 119 koji kaže: kako će mladić čistim sačuvati put svoj, čuvajući riječi tvoje. Svim srcem svojim tebe tražim, ne daj da zastranim od zapovjedi tvojih. U srce pohranih riječ tvoju, da protiv tebe ne sagrešim. Blagoslovljen si, o Jahve, nauči me svojim pravilima. Ustama svojim navješćujem sudove usta tvojih. Putu se propisa tvojih radujem, više no svemu bogatstvu. Razmišljat ću o naredbama tvojim i putove ću tvoje razmatrati. Uživat ću u pravilima tvojim, riječi tvojih neću zaboraviti. Ljubav si, život moj, ti si svjetlo u tami, nada si, obnavljaš svako slomljeno srce. U nama i mi slavi.
si život moj, ti si svjetlo u tami, nada si, obnavljaš svako slomljeno srce. Gospodaru i stvoritelju naš, ti koji vladaš nad svime, ti koji sve držiš u svojoj ruci, Kriste, tvoje ime je iznad svakog drugog imena. Sve je zbog tebe, po tebi, u tebi. Ti uzdržavaš sve po svojoj milosti. I nas si otkupio, Gospodine, zbog svoje velike ljubavi. Mi te molimo da danas budeš među nama, ti Duše Sveti. Ti se proslavi danas, ti sam dođi i sam uzmi svoju slavu. Da ovo ne budu emocije i osjećaje, da ovo ne bude nešto naučeno, nego da ovo bude realnost za tobom. Gospodaru, mi te slavimo jer ti jesi živ, jer ti jesi Gospod. Amen. Amen. Izvolite zauzeti vaša mjesta. Naša djeca će sada otići na njihov program. A molimo pastora Vladimira Hoblaja za poruku iz Božje riječi. Dragi prijatelji, draga braćo i sestre, dragi gledatelji na Varaždinskoj televiziji, meni je osobito neobično drago da mogu otvoriti Bibliju, da mogu misli za koje vjerujem da dolaze od Boga podijeliti, da nam blagoslove i uvećaju, uljepšaju ovu nedjelju. Pa prije svega, potaknut psalmom 119 i oduševljenjem kojeg smo čuli da postoji riječ Božja, moramo se nekako zapitati, odnosno uvidjeti
da jedno od najvećih pitanja koje mi kao ljudi možemo sebi postaviti, koje si postavljamo stalno, je postoji li Bog? Postoji li neko tko nas je stvorio, tko nam je dao život? Ako da, imamo li mi nekakve odgovornosti prema svojem stvoritelju? Ako ima Boga, možemo li mi s njim razgovarati? Možemo li ga čuti? Možemo li znati njegovu volju? Može li nas on nečemu naučiti? Mi živimo u vremenu napretka znanosti i jedna od ideja je da u ovom ogromnom svemiru mi nismo sami i da možda postoje negdje nekakva bića koja su isto inteligentna, s kojima bismo mi mogli doći u nekakav kontakt pa čuti šta oni misle o svijetu i životu. Zato, razmišljajući na taj način, možemo razumjeti oduševljenje ili snagu pokreta koje je napravila reformacija. Reformacija koja se dogodila 1517. godine samo je jedna od reformacija koje su bile i prije toga kroz stoljeća, koje su bile nakon toga i koje su nama potrebne i dan danas. Mi smo uvijek pozvani obnavljati svoje živote, obnavljati crkvu prema slici, prema učenju onoga koji jednima pravo nam reći kakva bi crkva trebala biti, to Isus Krist. Ali taj događaj 1517. godine je poseban zato jer je ova knjiga koju mi sad držimo, svako od nas i svako kod kuće ima vjerovatno nekoliko primjera te knjige, ona je bila nedostupna. Izumom tiskarskog stroja Johannesa Gutenberga, ova se knjiga mogla tiskati, printati i dijeliti i čitati. I toliko je taj događaj različiti od bilo koje druge reformacije da je to značilo početak kraja ili kraj srednjeg vijeka. Kraj razdoblja mraka, razdoblja gdje ljudi su svi pretpostavili da postoji Bog, ali zamišljali su ga strašnim, nedostupnim. I ova knjiga koja je ponovo pokazala ono što su imali u antičko vrijeme i Židovi kao poseban narod, ova knjiga je postala je dostupna i ljudi su je počeli čitati. I to je naša najveća baština, jer je dostupnost Biblije promijenilo tijek povijesti. I kao što je ona bila toliko važna u vrijeme tog velikog povijesnog događaja, ona je jednako, ako ne i više, važna danas. Mnogo toga se promijenilo. Danas više nije ta atmosfera mračnog srednje vijeka. Znanost i tehnologija je promijenila naše živote do neprepoznatljivosti u odnosu na ono razdoblje. Ali mi imamo danas isto jedan problem zbog kojeg vjerujemo da imamo razloga otvoriti ovu knjigu za koju vjerujemo da je od samoga Boga. A to je da smo stavili sebe, čovjeka, smo stavili u središte. Nekada je ljudi koji su živjeli u tom razdoblju srednjeg vijeka bili su praznovjerni, oni su vjerovali da postoji Bog, ali on je bio strašan, dalek. A danas je čovjek u središtu. Mi smo prestali vjerovati da nešto nije u redu s nama. Prestali smo vjerovati one poruci da postoji grijeh. I vjerujemo da smo mi po svojoj naravi dobri. Ako Bog postoji, njegova uloga je da nas usreći, da nas voli i da nas ostavi na miru kako bismo mi mogli sami sebe izraziti i živjeti svoje najbolje živote. Ja mislim da jutros imamo razloga vratiti se, otvoriti ovu knjigu i vidjeti da li i danas može ona nešto reći što bi nam bilo potrebno i važno čuti. Možda bismo rekli u vrijeme pametnih telefona, kompjutera i svega što nas okružuje, da li možemo i danas tu knjigu smatrati toliko važnom i toliko vjerodostojnom? Da li možemo vjerovati da je ona poruka od našeg stvoritelja? Ja mislim da ima puno razloga da damo priliku, da damo šansu u ovoj knjizi, jer je ona zbilja jedinstvena u cjelokupnoj ljudskoj povijesti. Ima toliko činjenica koje su naprosto frapantne u vezi ove knjige.
Ona je jedinstvena po svojem autorstvu. Nikada ni jedna knjiga nije bila pisana 1500 godina kao što je Biblija pisana u tako jednom dugačkom razdoblju. Nikada ni jednu knjigu, možda jest više autora, ali kroz tako dugačko razdoblje, više od 40 pisaca autora je pisalo ovu knjigu, a da većina nisu znali jedan za druga. Pisali u tako dugačkom razdoblju i to su bili raznoliki ljudi. To je bilo kraljeva, pjesnika, filozofa, pastira, ribara. Vrlo raznoliki ljudi. Kako je moguće da je u tako jednom dugačkom razdoblju od toliko raznolikih ljudi nastalo nešto što je u našim rukama ovdje kompaktno? Knjige, 66 dijelova, 66 pojedinih knjiga Biblije, uzajamno se citiraju, ispunjavaju slike, nagovještaje. Jednostavno, vjerovali ili ne da je ovo nadnaravno, moramo zaključiti da nijedna druga knjiga koja postoji u čovječanstvu nema tu karakteristiku. Ona je jedinstvena po svom žanru. To je knjiga povijesti, knjiga književnosti, knjiga poezije, knjiga biografije. Tu vidimo pisma, vidimo upute, zakone. Jednostavno, toliko je raznolika u svom žanru da ispunjava sve naše potrebe. Ne samo nekakve gole informacije. Ona nas može tješiti, može nas usmjeriti, može nas odgajati, može nas opomenuti. Ona je jedinstvena po svom učenju, pogotovo u vrijeme kad je ponovno otkrivena. Nije napisana u srednjem vijeku. Ona je samo otkrivena i postala je dostupna ljudima. A njezino učenje je da nas Bog ljubi i da je On spreman nas spasiti samo po svojoj milosti. Koliko to bila revolucionarna poruka za ono vrijeme, možemo samo zamisliti ako smo vidjeli kako je izgledao srednji vijek, koji je bio pun praznovjera i pun straha od Boga. Ona je jedinstvena po svojem utjecaju. Bez ove knjige možda ne je bilo zapadne civilizacije. Ne na način na koji mi danas uživamo prednost društva u kojem živimo i kojem stremimo. Ona je jedinstvena po svojoj dostupnosti. Neki podaci kažu da se svake godine proda 100 milijuna primjeraka Biblije. Da je ukupno printano oko 5 milijardi primjeraka Biblije, što je daleko više od bilo koje druge knjige. Mislim da je tek daleko nakon toga manifest Mao Tse-tunga, koji je bio politički obvezan u Kini u njegovo vrijeme, ali mislim da je tiraža ovoga daleko manja od ove knjige. Ona je prevedena na, cijela Biblija prevedena na 670 jezika, Novi Zavet na 1500, a neki dijelovi na 2883 jezika. To je jednostavno impresivno. Mi naprosto imamo pred sobom knjigu koja je neusporediva sa bilo čime što je čovjek napisao. Mi vjerujemo da je čovjek, da su ljudi pisali ovu Bibliju, ali uzevši sve to u obzir, mi vjerujemo da je netko nadgledao, netko inspirirao. To može biti samo Bog, samo Duh Sveti. Ona je jedinstvena i po progonstvu koja je kroz razna povijesna razdoblja proživjela. I danas ima dijelova svijeta gdje se Biblija ne smije čitati. I danas ima dijelova svijeta gdje kad vas vide s Biblijom, to znači da možete izgubiti svoj život. Ona je jedinstvena po arheološkim dokazima da činjenice koje opisuje, ljudi su s vremenom otkrivali da one imaju svoje uporište u arheologiji, da se to zbilja dogodilo. Ona je jedinstvena i u svojem odnosu prema znanosti. Iako nije znanstvena knjiga, kako se znanost razvijela i kako je imala neke ideje koje su bile suprotnosti s Biblijom, često put se dogodilo da se nova otkrića potvrdila ona koja su bila zapisana u Bibliji. Naročito zanimljivo vidjeti ili čuti ili pročitati citate koje su neki značajniji ljudi, filozofi, znanstvenici rekli o toj knjizi. Recimo Aurelije Augustin je rekao: kad čitam Platona i Cicerona, ono što čitam su mudre i divne misli, ali nikada nisam pročitao "Dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni", kao što je rekao Isus. Veliki njemački pjesnik Johann Wolfgang Goethe je rekao: ako Bog nije napisao evanđelje, onda onaj koji ga je napisao mora da je Bog. I mi ne bismo nikada mogli doći na ideju da je poruka evanđelja poruka o Bogu koji će postati čovjekom da umre za naše grijehe kako bismo mi mogli biti spašeni. Biblija ne govori o ljudima na uljepšan način.
ona o svojim herojima ne skriva njihove mane. Ona nas samim time približava ljudima o kojima čitamo. I zato vjerovatno da je čovjek to išao pisati, to bi vjerojatno izgledalo drugačije. Veliki filozof Immanuel Kant rekao je: Biblija je moje najdragocjenije blago. Bez nje bio bih bjednik. Drugom prilikom rekao je: postojanje Biblije je najveće dobro koje ljudski rod iskusio. Albert Einstein je rekao: kad čitamo Bibliju, kad čitamo Isusu Kristu i njegova osobnost kuca u cijeloj svetoj riječi. Isaac Newton je rekao: čvrsto vjerujem da Biblija Božja riječ koju su napisali nadahnuti ljudi. Svakodnevno je proučavam. U njoj ima više pouzdanih znakova vjerodostojnosti nego u bilo kojoj knjizi svjetovne povijesti. Nama blizak znanstvenik Nikola Tesla je rekao jednom prilikom: majka me učila da svu istinu uvijek tražim u Bibliji. Naravno, mi možemo imati svoj neki stav, svoj neki sud. I dobro je da ga imamo. Ja vjerujem da nema istinske vjere koja ne počinje sa sumnjom. Ali dajmo šansu. Ako su toliki veliki ljudi mislili da ovdje nečega ima, možda je to poruka našeg stvoritelja. Možda je to ono za čime čeznemo, da čujemo nekoga koji je inteligentan, možda i više od nas. Ako nas je Bog stvorio razumnim bićima, onda je razumna pretpostavka da je on razuman. I razumna pretpostavka da nam on nešto želi reći. Samo ako želimo čuti. I vjerojatno je tu Bog postavio jednu, da ne kažem, zamku ili prepreku našem ljudskom ponosu. Bog želi da ga čujemo skromna srca. Da mu pričamo u molitvi. Da mu damo prostor njegove veličine. Jer htjeli mi to ili ne priznati, ako je on naš stvoritelj, on je daleko veći. Mi se često ponašamo kao djeca koje mislimo da sve znamo. I nema toga Boga koji bi nam mogao nešto reći, a da mi ne znamo ili da mi možda ne bismo znali bolje. To vidimo doma u svojim obiteljima, kad djeca misle da su već sa 5 godina najpametniji na svijetu. Da svi koji su stariji nemaju pojma o ničemu. To me sjetilo da je jedan tineđer u 13. godini, kad je stvari malo navršio, rekao je: kad sam imao 13 godina, mislio sam da je moj tata najgluplji čovjek na svijetu. Kad sam navršio 17, nisam se mogao načuditi koliko on napredovao za 4 godine. Koliko ima ljudi koji misle da ako i Boga ima, da nemamo od njega šta naučiti? Koliko ima onih koji su kroz život shvatili da je možda Bog napredovao kroz njihovih 10 godina života i da im je imao nešto za reći? A glavna poruka Božje riječi, s kojom se ponekad imamo problem suočiti, je: Biblija daje dijagnozu naše stvarnosti, našeg karaktera, našeg života. Biblija je bila sredstvo reformacije, onda reformacije koja je povijesno promijenila svijet. Ali njezina poruka je da je naš najveći problem deformacija. Biblija od svog početka do kraja govori da smo mi zamišljeni drugačije nego sada živimo. Da smo se pobunili protiv Boga i da zbog toga je naš život boli, patnje i prokletstva. Današnje vrijeme koje stavlja čovjeka u središte teško prihvaća tu misao. Ali ako otvorite internet, televiziju, novine i kad gledate sve zlo što se događa u ovom svijetu, odakle ono dolazi ako ne od čovjeka koji se pokvario? Nešto se deformiralo u nama. Nešto je krenulo krivim putem. Kakav to mora biti čovjek? Vidio sam jučer na vijestima koji uđe u židovsku sinagogu i poubija 8 ili 10 ljudi koje nikad nije upoznao, koji mu ništa nisu krivi. Ponekad vele psiholozi ili odgajatelji, pedagozi, da je to možda utjecaj njegove okoline, kad čovjek tako nešto napravi. Ali ko je ta okolina? Odakle ideja o okolini da ima loš utjecaj? Kao ja sam dobar, ali sam upao u loše društvo. Kako je nastalo loše društvo? Ko je kriv za loše društvo? U tome je Biblija stroga, karakterna, snažna. Ona kaže da se dogodila deformacija. I ona nam želi pomoći. Biblija je Božja
ruka pomirenja, Božja ruka pomoći. I jedno od najvećih čuda, iako Biblija je sama po sebi čudo, jedna od njezinih najvećih čuda je da je promijenila živote miliona ljudi kroz povijest i dan danas. I mi smo ovdje zato jer je naše živote, moj život je promijenila. Nisam imao perspektivu, nisam imao ideju što učiniti sa svojim životom dok nisam dao priliku ovoj knjizi da mi kaže ono što mi nije bilo poznato. Da upoznam nekoga tko me voli, tko me stvorio. U njoj čitamo jedna od najizazovnijih poziva koje je Isus Krist kao glavni lik Biblije. Kao, jer je on Bog koji je došao među nas ljude da nam pokaže Boga, da nam pokaže u liku čovjeka. On je tema Starog Zavjeta, tema iščekivanja. On je tema Evanđelja jer pokazuje njegov život. I on je tema Novog Zavjeta jer objašnjava što znači njegov dolazak, što je Isus Krist učinio. I on sam je rekao u Ivanovom evanđelju 8. poglavlju 31. retku: ako ustrajete u mojoj nauci, u istinu ste moji učenici. Upoznat ćete istinu, a istina će vas osloboditi. Ako ustrajemo u njegovoj nauci, to znači, ako bismo, da bismo razumjeli njegovu nauku, moramo se potruditi, moramo otvoriti stranice ove knjige, čitati, moliti, razmišljati i gledati kud nas to vodi. Kud nas vodi? Šta nam Bog hoće kroz to reći? Ali obećanje je nevjerovatno. Upoznat ćete istinu i istina će vas osloboditi. U današnje vrijeme je istina ugrožena vrsta i nekako smo došli do ideje da je nema. Jedna istina koja je sveopće prihvaćena je da istine nema. To je jedna istina s kojom se mnogi postmoderni se slažu. Kako može biti istina da istine nema? Onda to više nije istina jer je nema. Mi kao ljudi, ja vjerujem da u svojem grijehu nepotrebno smo se odvojili od Boga i ne znamo kamo idemo i ne znamo zašto smo ovdje i ne znamo što nam je činiti i ne znamo živjeti svoje živote. I upravo zato je reformacija koja je izumom tiskarskog stroja donijela mogućnost da milioni ljudi čitaju ovu knjigu, donijela mogućnost da damo priliku Bogu za kojeg vjerujemo da stoji iza ovoga, da nam kaže ono što moramo čuti. Ona je, osim što je sama po sebi čudo, ona naravno bavi se čudima, ona je zastor, prozor koji nam otvara svijet kojeg ne možemo vidjeti svojim naravnim očima. Nevjerovatno je da je ona obiluje proročanstvima, preko 1800 proročanstava o budućim događajima zapisano u ovoj knjizi. Najmanje 125 od njih se odnose na dolazak Isusa Krista. Jedan matematičar, Peter Stone, izračunao je da bi neki čovjek 8 proročanstava mogao ispuniti, to je šansa 1:10:33. Isus je ispunio mjesto gdje se rodio. Ispunio je ovoga u plemenu, u židovskom plemenu kojem će se roditi. Ispunio je mnoga druga detalje kojima nijedan čovjek nikada nije, koji se rodio, nije mogao unaprijed planirati. Ono što je najvažnije, on je sa svojom smrću ispunio proročanstva koje su ukazivala da će njegova smrt biti rješenje za naš najveći problem, a to je naša deformacija. Da će njegova smrt biti pomirnica sa Bogom, našim stvoriteljem. I da će nas Bog na taj način reformirati. Prorok Izaija, koji je živio 700 godina prije Krista, on je napisao stihove u svojoj knjizi koje su naprosto nevjerovatni. U 53. poglavlju prorok Izaija piše u 5. stihu: za naše grijehe prebodoše njega, za upačine naše njega satreše. Na njega pade kazna radi našeg mira i njegove nas rane iscijeliće. Poput ovaca svi smo lutali i svaki svojim putem je hodio, a Jahve je svalio najn bezakonje nas sviju. Kako je mogao 700 godina prije dolaska Krista prorok Izaija vidjeti, znati da će Isus umrijeti na križu? Da će umrijeti u tako silnim mukama?
I koja je svrha bila? Veli, zbog naših opačina njegove nas rane iscijeliše za naše boli i bolesti. Ako i vjerujemo da je deformacija našeg ponašanja bolest, jedni lijek je Isus Krist. Ako vjerujemo da smo slobodni, onda znamo da imamo i odgovornost. Jedni način da jednog dana kad stanemo pred Boga, kad odemo iz ovog života i kad nas On pita šta smo učinili svojim životom, nećemo moći ništa odgovoriti drugo osim Isus Krist je došao da plati svu kaznu za svaki moj grijeh. To je poruka Evanđelja. To je poruka kojom su bili mnogi ljudi toliko oduševljeni da je promijenila njihove živote, ne samo njihove, nego i živote njihove okoline zauvijek. I danas, u moderno vrijeme, Evanđelje silno mijenja živote ljudi, pojedinaca, pa čak i cijelih naroda. Ne mogu ne spomenuti primjer Južne Koreje, koja je prije 40 godina bila jedna od najrazrušenijih zemalja na svijetu zbog Korejskog rata. Ljudi se masovno obratili. Nema zemlje koja više kršćanskih misionara šalje u svijet prema broju stanovnika od Južne Koreje. Danas je to zemlja, mislim da peta po svojoj ekonomskoj i industrijskoj sili. To je samo jedan primjer da je Biblija dovoljno sebe nudi, dovoljno aktualna da možemo možda u njoj naći odgovor na naše temeljno pitanje. Postoji li Bog? Ako postoji, koja je njegova poruka? Jesmo li spremni čuti? Jesmo li spremni primiti to oproštenje zbog kojeg je Isus došao na svijet? Jesmo li spremni dati Bibliji da nas reformira? Moja molitva da ovo jutro ili ovaj program koji gledate da vas potakne, da postavite prava pitanja i da ih tražite na najbolje mogućem mjestu. Neka vas Bog blagoslovi o tome. Isso.
Dobro jutro svima. Vrijeme je za gospodnju večeru. Evo, prije nego uzmemo gospodnju večeru, ja ću pročitati par stihova i podijeliti riječ. 1. Korinčanima 15:3. Predao sam vam najprije ono što sam primio, da je Krist suglasno pismima umro za naše grijehe, da je pokopan i da je treći dan suglasno pismima uskrsnuo. Isus je umro za naše grijehe. Isus je umro da plati kaznu za svaki naš grijeh. Isus je umro da nas spasi, da nas vrati nebeskom Ocu. I to je predivna, radosna vijest. On nas je pomirio sa nebeskim Ocem. On je oslobodio nas od svake krivnje. Isus je uzeo svu krivnju na sebe. I kaže da je umro na križu, ali da je treći dan uskrsnuo. Kako je mogla smrt zaustaviti onoga koji je život? Kako je grob mogao zaustaviti jednoga koji je sam Bog, 100% čovjek i 100% Bog? Onaj koji je život. Kako je smrt mogla zaustaviti život? Isus je treći dan uskrsnuo radi našega opravdanja. Isus je živ. I Isus je po Duhu Svetome jutros novo mjesto među nama. Isus je u našim srcima, po svom Svetome Duhu. I mi koji vjerujemo, mi smo primili Isusa u svoje srce. Primili smo njegov život. Kako smo ga primili? Kako smo primili oproštenje? Kako smo primili opravdanje? Vjerom. I to je ono što su reformatori donijeli kao obnovu. Da se spašavamo, da je spasenje samo u Isusu Kristu. Po milosti, na slavu Boga. Spasenje je u Isusu Kristu. Po vjeri, i to je milost Božja. I još kaže
sukladno pismima. Sukladno pismima. Na koja pisma se to odnosilo? Na pisma iz Staroga Zavjeta. Čuli smo informaciju koliko je proroštva upućivalo na Isusa Krista. Koliko je proroštva upućivalo na jednoga. Na jednoga, na Mesiju, na pomazanika, na kralja koji će doći, koji će uspostaviti svoje kraljevstvo, koji će obnoviti ovaj svijet i koji će spasiti čovjeka od grijeha i od propasti. Na jednoga. Na jednoga kojeg mi danas slavimo. Na jednoga zbog kojeg smo mi danas ovdje. Na jednoga koji nam je najbitniji u životu. I zato, kada ćemo uzimati ovu gospodnju večeru, kada ćemo uzimati kruh i vino, uzmi ga sa dubokom zahvalnošću što je on učinio na križu. Da je platio kaznu za naš grijeh, da nas je vratio Otcu, da je pokazao koliko nas voli i koliko nas ljubi. Duboka, duboka zahvalnost. Da više ništa u našem životu Isus ne učini. Dovoljno je učinio tamo prije 2000 godina. Tamo na križu. Kad je bio proboden, kad je bio stavljen na križ, kad je prošao svu onu muku za mene, za tebe, da bi imali život vječni. Evo, ja bih zamolio braću da dođu i da podijele i da se pomole prije. A prije nego će se oni pomoliti, ja ću pročitati stihove iz Svetoga pisma, Luka 22:19. Zatim uze kruh, zahvali i razlomi, pa im ga dade govoreći, ovo je tijelo moje koje se za vas daje. Ovo činite na moju uspomenu. Isto tako, posle večeri uze kalež te reče, ovo je kalež, novi savez u mojoj krvi, koja se za vas proljeva. Da, Oče nebeski, hvala ti za žrtvu koju si ponio za nas. Hvala ti što si predao svoje tijelo, da bi po tvojoj žrtvi došla milost i istina, spasenje, opravdanje, da bi mi mogli biti, gospodine, danas ovdje po svojoj svetoj krvi. Hvala ti što si nam zaista dao život i to život u izobilju. Hvala ti što si nas ti učinio po svojoj žrtvi dostojnima, da možemo prići, da možemo blagovati i da se po tebi možemo zvati djeca Božja. Amen. Zahvalimo za vino. Svemogući vječni Bože, Oče naš, hvala ti da se danas na poseban način možemo sjetiti u kruhu i vinu tvoje žrtve na križu. Hvala ti, dragi Isuse, što si učinio dijelo našeg otkupljenja. Ti si uzeo naše grehe, naše bolesti, naše nemoći na sebe i odnio na križ gdje si umro. Hvala ti što si uskrsnuo. Hvala ti za tvoju prolivenu krv. Hvala ti što nas tvoja krv čisti i pere od svakog grijeha. Hvala ti, dragi Isuse, što si nam dao haljinu vječne radosti, koju ti strpljivo i požrtvovno pereš u krvi tvojega sina, Isusa Krista, našega spasitelja i otkupitelja. U njegovo ime nek ti je vječna hvala i slava. Amen. Kruh i vino odmah uzmite istovremeno. Ujedno kada uzimate, možete zahvaliti gospodinu i preispitati svoju savjest. I ako ima nešto, možete se pokajati.
Sada ćemo uzeti dobrovoljni prilog i prije ću pročitati 2. Korinčanima 9:7. Neka svatko dadne kako je srcem odlučio, a ne sa žalošću i na silu, jer Bog ljubi vesela darivaoca. A Bog može tako obilno izliti na vas svaku vrstu milosti, da mognete imati uvijek i u svemu sasvim dovoljno svega i još imati viška za kojemu drago dobro djelo. Kada dajemo dobrovoljni prilog, mi na taj način proslavljamo našeg gospodina. On nam je darivao toliko i na taj način iskazujemo zahvalnost i slavu njemu. Oče nebeski, stvarno hvala ti na tvoje milosti, na tvoje ljubavi. Hvala si nas ti spasio, si ti dao najveći dar mogući za nas. Dao si svoga sina Isusa Krista. I mi te slavimo i zahvalni smo ti na tvoje ljubavi i na tvoje milosti. Da smo tvoja djeca. Da smo tvoji ljubljeni. Hvala ti. Evo došli smo do kraja ovog našeg bogoslužja gdje smo dali hvalu i slavu našem gospodinu Isusu Kristu za sve ono što je on učinio za nas ljude i što čini kao što smo rekli u njegovoj riječi. Riječ Božja neko je naziva ljubavnim pismom. Riječ Božja sama za sebe kaže da je tajna koju treba istražiti. Isus i apostoli su nam dali riječ Božju kao evanđelje, radosnu vijest spasenja. Ja vas pozivam ovoga jutra da ta tajna, to ljubavno pismo, to evanđelje ne ostane samo u ovom prostoru, nego podijelimo to evanđelje, tu radosnu vijest sa našim bližnjima. Mnogi žive ovaj život kao da će tako uvijek biti, kao da nikad smrti neće biti, ali znamo da će biti. Podijelimo evanđelje, radosnu vijest, dobru vijest da se možemo još uvijek izmiriti sa nebeskim Ocem po Isusu Kristu. Isto pozivamo i gledatelje Varaždinske televizije da to isto učine, da istražimo tu riječ koja je toliko posebna, tajnovita, a opet divna, otvorena i jednostavna. Za gledatelje Varaždinske televizije na odjavnoj špici moći će vidjeti adrese gdje, ovih crkava koje organiziraju ovo bogoslužje, gdje nam se mogu priključiti na našem redovitom bogoslužju. Bilo je to u Murskom Središću, bilo da je to ovdje u Varaždinu, po odjavnoj špici možete pogledati, zapisati adrese gdje nas možete posjetiti svake nedjelje na našim redovitim bogoslužjima. Nakon molitve i nakon još jedne pjesme pozivamo vas na zajedništvo, gdje ćemo imati zajednički ručak sa svime onime što smo mi kao crkve zajedno donijeli. Isus je nahranio sa 2 ribice, 5 kruhova, 5000, pa ja vjerujem da sa onim darovima koje smo mi ovoga jutra donijeli, da ćemo vrlo lako se nahraniti, da nećemo odavde otići gladni. Ukoliko bude premalo, podijelimo sa susjedom. Ukoliko bude previše, a morat ćemo nositi doma. Ajmo se još zahvaliti našem Bogu, a onda će nam Jura odraditi još jednu pjesmu. Oče nebeski, zaista je divno tvoje sveto ime. Predivno je da smo se ovoga jutra mogli okupiti tvom imenu ovdje i tebi dati hvalu i slavu. Predivno je, Oče, da ima toliko braća i sestara koji te vole, koji te ljube, koji su odgovorili na tvoj poziv ljubavi. Predivno je, Bože, da ima toliko braća i sestara koji žele podijeliti tu tvoju ljubav sa svojim bližnjima.
Predivno je, Oče, da si ti stavio u nama, u nas, tu riječ pomirenja, da mi tu riječ pomirenja nosimo svakom stvorenju. Hvala ti, Oče, za molitve koje smo danas izrazili tebi. Hvala ti za pjesme slavljenja, da smo te mogli slaviti. Hvala ti za tvoju riječ koju smo podijelili, da se nahranimo duhovno. Hvala ti, Bože, za svaku osobu koja će zajedništvo i koja zajedništvo daje tebi hvalu i slavu. Eto, ti nas raspusti u miru, a tebi neka je svaka hvala i slava. Amen. Evo, ja vas pozivam za kraj da svi zajedno ustanemo i da otpjevamo ovu pjesmu koja je postala neslužbena himna pokreta reformacije 16. stoljeća na način kako su to pjevali u ono vrijeme. Moćna utvrda je Gospod naš. Naš tvrdi